U organizaciji Hrvatske samouprave Harkanja u sportskoj dvorani osnovne škole Kita i Belpal u Harkanju održan je treći susret hrvatskih zborova iz Mađarske na kojem je sudjelovalo 13 zborova. Naš zbor je osnovan 2000. godine, više nego 22 godine sad već u Kukinju. Bilo nas je 14 ljudi, radili smo godinama samo kao zbor. Pa se onda taj posao proširio plesačima, sviračima i tako, i eto sad imamo kompletno kulturno-umjetničko društvo koje radi. Sad smo danas baš na sastanku zborova, dakle samo zbor učestvuje ovdje. Pa danas ćemo 4 pjesme pjevati, to će biti jedna pjesma a cappella, a tri uz pratnju orkestra, glazbeno, to će biti Pjevaj mi pjevaj sokole, pa onda Ej čula jesam da se dragi ženi, i na kraju Ljubimo se. To je većim dijelom udovo, ali ima tu ljudi neki koji imaju svoju narodnu nošnju, original, i to oblače onda kad imamo nastup. Pored Kukinja, na susretu su sudjelovali i pjevačice iz susjednog sela Pogana. Mi smo iz Pogana i zovemo se Snaše iz Pogana. Naš zbor djeluje 1998. godine. Mi pjevamo danas bunjevačke pjesme, naprimjer Ešto čunane, Tri livade i Oj divojko rokoko. Pored zborova Bošnjaka, predstavili su se i zborovi seoskih i gradskih šokaca. Od 13 godina smo, delujemo i Biser, velik, tu je naše ime, da. Marica Kovačević-Kotić, a samo jedan harmonikaš, Vizin Antuš. A tri pjesme smo primili, Gorom jezde, Šta se ono tamo bijeli, i Savila se vina, bijela loza vinova. A to je iz Kozara, moja baka je nosila ovu oplećaka, a suknju sam napravila, ja to nisam imala. To je šokačka nošnja, moja baka je uvijek rekla, to je muvačka. Neko davno su dugačke suknje nosili, 20 stoljeća onda su ovi kratke suknje nosili, oplećke i šta ja znam, i kapice, od dokle su ima i konđe. No, gondje su nosili. 3600 imamo samoupravu Hrvatsku, a ova je već peta. Da. A ja sam od dva izbora predsjednica samouprava. A ženske faženke tu su najvažnije, i Hrvatski dan na Sveti Ivana, i badnja večeć režimo, i djecama u vrtiću Lucindan, i idemo na hodošćašće, i ako imamo poziva onda idemo na nastup. Naš kut djeluje 49 godina, na godinu se trudimo proslaviti objetnicu, 50-godišnju objetnicu, i mi evo ovdje smo došli nastupati samo kao plesači s ovim, nismo poseban zbor, nego samo smo izabrali nekoliko djevojaka koje dobro pjevaju i tako smo se ovdje prijavili na ovu smotru. Santovačke pjesme. To su nošnje kud kuda. To je santovačke nošnje, imam na sebi suknje, pregač, zrnje i obleke. Pa većinom šokačke igre, ali iz toga većinom santovačke, Beťarac i nešto iz Santova što se tamo pjevalo, posto su to u santovačkoj originalnoj nošnji, tako da smo se trudili onda uz to nešto uzeti. Pa mi imamo repertoar, mi smo tronacionalno društvo, znači njegujemo i hrvatsko, tako i u njemačke i mađarske igre, ali u hrvatskom od Gradišća do Bačke svega imamo i u sve imamo originalne nošnje. Ja sam već jako mlada kad sam počela. Mislim, imala sam 3 godina. Prvenstveno u drugom kudu,
sam počela i poslije došla u ovoj grupi. Na susretu, osim zborova iz Baranje, sudjelovali su i zborovi iz drugih naselja Hrvata u Mađarskoj, tako su prvi put pristigli i pjevači iz Velike Kaniže u Harkanj. Pa naš zbor je osnivan 1998. godine, početkom samouprave, osnivanje samouprave u Najčkaniži. Prvi nam je bio zadatak da nekako stvorimo jedan zbor. Taj zbor je počeo svoj rad kao ženski zbor i poslije kroz godina su se uključili i muškarci, muževi i oni koji smo mogli nagovoriti da stupe u naš zbor. I tako broj članova je, mislim, najveći broj nam je bio 35 članova. Nažalost, danas već to je manje. Zbog puno razloga ne možemo isti zbroj već imati, ali trudimo se. To je sreća da zato imamo i nove članove. To je zato dobra stvar, ali sada oko 20 članova imamo. Naravno, najvažniji cilj nam je bio od usnutka da nekako hrvatske pomorske pjesme predstavimo slušateljima. To je nam je osnovni cilj bio, ne samo pomorski, nego međimurske pjesme, ali u repertoaru imamo, mogu reći, sve krajeve hrvatske melodije. Pa naravno u pomorskim nošnjama. Danas ćemo nastupati u pomorskoj nošnji i naravno naša nošnja je ta nošnja i uvijek ako nastupamo, onda to u nošnju nosimo.